Dobar dan, pozdrav svima, drago mi je što sam ovdje danas sa vama i da razgovaramo o ovim bitnim temama. Postoji naravno i bitnih tema, ali mislim da uvijek je dobro da pokušamo pomoći djeci i sebi da naši dani izgledaju i teku puno lakše. Pa sport definitivno nauči svakog čovjeka disciplini. Mislim da je to nešto što bi svaki sportaš izdvojio i uči nas tome da nije svaki dan sve idealno i nailaziš uvijek na puno problema, što je na kraju krajeva i u normalnom životu svakodnevnom tako. Ali kad se čovjek nađe u nekakvim takvim ekstremnim uvjetima, kao što je roditeljstvo, ja bih rekla na određeni način, recimo kad me ljudi pitaju kako je to biti majka i kako funkcioniraš, ja kažem, znači ništa u sportu mi nije bilo toliko teško, ni jedan trening, ni jedne olimpijske igre, svjetska prvenstva kao što je biti majka. Jer to traje 24 sata, dan nikad ne znaš kako će ti izgledati. A u sportu ipak imaš nekakvu rutinu, imaš vrijeme za sebe, imaš vrijeme za razmišljanje, tu to vrijeme ne postoji nekako, osim kad kreneš na spavanje i onda ti se vrte misli. Tako da mislim da je disciplina nešto i dosljednost. U roditeljstvu volim biti dosljedna jer i čitajući literaturu i razgovarajući sa drugim mamama, to je ono što zapravo nekako ljudima najteže pada. I čim jedan ne postane da u jednom trenutku, izgubio si bitku. Tako da ima nekakvih svojih sličnosti, disciplina je dobra, makar to možda tek kasnije djeca počinju shvaćati i razumjeti zašto je potrebno da neke stvari radimo na određeni način. Danas su sve više klinci uz mobitele, uz računala, kako se vi s time nosite? Ima li tu zabrana, popuštate? Ne popuštam. Ja sam od onih roditelja koji svojem djetecu ni jedan dan u životu nije dao mobitel. Ako se mobitel nalazi na stolu i ako on kao radoznalo uzme pa ništa ne radi, to jest ne ulazi u mobitel, svejedno on tu igračku, to nije igračka. On to uopće nema potrebe da ima u rukama. Tako da sam ja, recimo, sad su oni su još mali, 62 godine, tako da dok su tako mali, mislim da mi kao roditelji ne možemo i ne smijemo popustiti tako nečemu samo zato jer netko drugi ima. Naravno da je izazov dječak koji ima 6 godina, stalno me pita mama kad ću ja dobiti mobitel, zato jer svi drugi u razredu recimo sad imaju, što mislim da je apsolutno nepotrebno. Jer informacije koje oni dobivaju na tom mobitelu nisu relevantne za apsolutno ništa u njihovom životu. Tako da... Tamo se žive neki idealni i savršeni životi na mobitelima, na društvenim mrežama. Da, dobro, svako prikazuje život onako kako misli da bi ga trebao prikazivati i tu